Dobrodošli u vodič kroz TM Class. TM Class je centralizirani portal za klasifikaciju koji omogućuje pristup ne samo usklađenoj bazi podataka koja je valjana unutar Europske unije, već i bazama podataka diljem svijeta. Cilj ove demonstracije je objasniti različite značajke koje pruža TM Class. Najprije ćemo vam pokazati kako izraditi popis proizvoda i usluga upotrebom baza podataka pojmova koji su prethodno odobrili svi uredi Europske unije za intelektualno vlasništvo. Ta je baza podataka poznata kao usklađena baza podataka, HDB. Pokazat ćemo vam i kako da provjerite popis proizvoda i usluga u odnosu na baze podataka unutar i izvan Europske unije. Glavne značajke TM Classa jesu pretraživanje proizvoda i usluga za koje će se upotrebljavati žig, sastavljanje popisa proizvoda i usluga odabirom pojmova iz dostupnih baza podataka, prevođenje vašeg popisa termina, provjera vašeg popisa u odnosu na primjer, bazu WIPO-a, tako da pogledate što je prethodno prihvaćeno u toj bazi podataka. Korisnici imaju besplatan pristup TM Classu na internetu. Sučelje TM Classa. Sučelje TM Classa dostupno je na svim jezicima Europske unije i na nekim jezicima izvan Europske unije. Odjeljak novosti pruža mjesečni pregled svih novosti u svijetu TM Classa. Na primjer, nove pojmove, izmijenjene pojmove, nove zemlje koje su se pridružile primjeni ovog alata ili to tek planiraju. Kliknite na izbornik Resursi za klasifikaciju kako biste vidjeli popis naslova razreda nicanske klasifikacije i opće napomene i objašnjenja vezano za razrede nicanske klasifikacije. Putem ovog izbornika može se pristupiti i usklađenom popisu odbijenih pojmova. Pregledavanje u TM Classu. Kliknite na pregledavanje pojmova za slobodno pretraživanje cijele baze podataka bez unošenja zadanog pojma. U tablici s rezultatima pojavit će se pojmovi iz usklađene baze podataka, HDB. Možete vidjeti da je to automatski zadano. Broj pojmova u usklađenoj bazi podataka svakodnevno se mijenja, kako dodajemo nove pojmove ili uklanjamo stare pojmove i greške u bazi podataka. Usklađenu bazu podataka prethodno su odobrili svi uredi Europske unije za intelektualno vlasništvo, stoga je dostupna na svim jezicima Europske unije. Svaki su prijevod provjerili uredi za intelektualno vlasništvo koji primaju prijave na tom jeziku. Pogledajmo primjer. Imam naziv žiga za svoj novi posao, iznajmljivanje bicikala. No nisam upoznat s klasifikacijskom terminologijom koju bih trebao upotrijebiti za prijavu žiga Europske unije. Kako pronaći pojam usluge iznajmljivanja bicikala pretraživanjem bez upisanog pojma? Možete upotrijebiti pregledavanje pojmova, taksonomiju, koja se nalazi lijevo na stranici. To je sustav koji raspoređuje proizvode i usluge u skupine pojmova koji imaju slične značajke i koji pripadaju istom tržišnom sektoru. Organiziran je hijerarhijski, od najopćenitijih do najkonkretnijih pojmova. Prije nego što nastavimo, imajte na umu da ako kliknete na izjavu o odricanju od odgovornosti, možete vidjeti da je taksonomija namijenjena samo za informiranje i pregledavanje. U redu, vratimo se iznajmljivanju bicikala. Budući da je ovdje riječ o usluzi, spustit ćemo se do donjeg dijela strukture taksonomije, gdje se nalazi ukupno 11 skupina usluga. Povlačenjem miša preko svakog razreda možemo vidjeti naznaku sadržaja za svaki razred. Pogledajmo. Razred 35. Usluge oglašavanja, usluge poslovne pomoći, upravljanja i administracije. Razred 36. Osiguravateljske usluge, financijske i novčarske usluge
i bankarstvo. Razred 37. Izgradnja, građevinarstvo i rušenje. Razred 38. Razred 39. Prijevoz. Kliknite na trokutić lijevo od broja svakog razreda kako biste vidjeli njegove skupine ili podskupine. Upotrijebite taj lijevi dio kako biste pregledali te različite skupine i podskupine i pronašli onu koja upisuju vrstu usluga koju tražite. Odlično! Pronašli smo iznajmljivanje prijevoznih sredstava. Što se dogodi ako kliknemo na iznajmljivanje prijevoznih sredstava? Ako kliknemo na određenu skupinu, pojmovi iz te skupine prikazuju se u tablici s rezultatima desno. Oni se zatim mogu odabrati za izradu popisa proizvoda i usluga. Iznajmljivanje bicikala nalazi se na popisu rezultata. Objasnimo različite postavke tablice s rezultatima. Nit ili hijerarhijska navigacija u prozoru s rezultatima prikazuje gdje se nalazite u taksonomiji, a tablica s rezultatima odmah u nastavku prikazuje ukupni broj pronađenih rezultata. S lijeva na desno. Polje koje je potrebno označiti kako bi se sastavio popis proizvoda i usluga. Kasnije ćemo objasniti kako to učiniti. Odabrani razred, odabrani pojam i nekoliko stupaca koji prikazuju u kojim bazama podataka je pronađen pojam. Pretraživanje konkretnog pojma u TM klasu. Kako pretraživati ključne riječi koje već imate? Upišite automobil u polje Traži pojam. I provjerite je li označeno polje HDB, s obzirom na to da želimo upotrijebiti taksonomiju koja je dostupna samo s usklađenom bazom podataka. Prebacivanje s jednine na množinu tijekom pretraživanja pojma utječe na pretraživanje. Pretraživanje riječi automobili u množini suzit će pretraživanje i prikazat će se više predvidljivih rezultata. Ako kliknemo na ikonicu koja nalikuje crnoj mreži, na desnoj strani trake pretraživanja razreda iz nicanske klasifikacije, možemo ograničiti pretraživanje odabirom Odaberi sve proizvode. Isto tako, možete odabrati razrede i zasebno. Pojmovi su raspoređeni po važnosti. Klikom na stupac Razred prikazane pojmove raspoređujemo po razredu. Možemo i obrnuti redoslijed tako da prikazani rezultati počinju od najvišeg razreda. Klikom na stupac Pojam raspoređujemo pojmove po abecedi. Vidjeli smo opcije za jednostavno pretraživanje, pretraživanje bez upisivanja pojma i pretraživanje pomoću ključne riječi. Koja je prednost primjene naprednog pretraživanja po kriterijima? Napredni kriteriji. Zadan je modus pretraživanja po opciji prefiks riječi, no postoje i drugi načini pretraživanja. Puna fraza nalazi riječ unutar fraze, točno podudaranje, sufiks riječi. Ova opcija je vrlo korisna za korisnike koji pretražuju pojmove na germanskim jezicima. Moguće je prikazati samo glavne pojmove i izraditi kraći popis proizvoda i usluga. Izvori za klasifikaciju. Ako se vratimo na rezultate pretraživanja, možemo pobliže pogledati druge stupce u kojima su prikazane zelene točke. To su različiti izvori za klasifikaciju. Ako je pojam uključen u jedan od njih, izvor će biti naznačen zelenom točkom. U ovom slučaju, pojam automobili u razredu 12 prihvatili su uredi koji sudjeluju u usklađivanju.
vidimo da je pojam automobili prisutan i u službenoj nicanskoj klasifikaciji, te da je uključen i u bazu podataka Madridskog sustava, MGS, koja je WIPO-va baza podataka za međunarodnu prijavu žigova, Madridski sustav. Također je uključen u popis ID. Popis ID ili IDLI prethodno je odabrani popis proizvoda i usluga. Neprestano se razvija i upotrebljavaju ga partneri iz skupine TM5 iz Japana, Južne Koreje, Kine, Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije. U tablici s rezultatima postoji i drugi stupac bez zelene točke. Zelene točke u ovom slučaju nema, jer pojam automobili nije uključen u te izvore. Takav je slučaj sa stupcem GROW, to jest nazivima skupina u taksonomiji. Mogu li izmijeniti stupce koji se pojavljuju? Da, upotrebom opcije prikaži izvore i urede. Kao što vidite, sve opcije su već automatski zadane. Nakon što je potvrđeno da je automobili usklađeni pojam i da su ga stoga prethodno odobrili svi uredi Europske unije za intelektualno vlasništvo, korisnici mogu pristupiti tom pojmu na svim jezicima Europske unije. Klikom na zelenu točku u stupcu HARM, korisnika se usmjerava na stranicu koja sadržava sve prijevode određenog pojma. Usklađena baza podataka sadržava pojmove koji su grupirani prema konceptima. Koncepti su skupine jednako vrijednih pojmova s istim opsegom zaštite. Jedan od tih pojmova bit će izabran kao osnovni pojam, te će se prevesti na 23 jezika Europske unije. Drugi se pojmovi nazivaju varijantama, koje se mogu razlikovati na svakom jeziku. Pogledajmo ponovno pojam automobili. U ovom slučaju na hrvatskom je pojam automobili osnovni pojam, a postoje i dvije varijante: auta i putnička vozila. Ako primjerice pogledamo engleski unos, možemo vidjeti da je osnovni pojam automobili preveden kao cars, no uredi u kojima je engleski službeni jezik dodali su još 3 varijante. Izradite, prevedite i provjerite popis pojmova. Izradimo popis. Vratimo se našem poslu iznajmljivanje bicikala. Vrlo je vjerojatno da će u skorijoj budućnosti naše poduzeće željeti kupcima ponuditi i mogućnost iznajmljivanja plovila, brodova, motornih čamaca, čamaca na vesla, bicikala i mopeda. Stoga je korisno izabrati sve te pojmove i dodati ih na popis proizvoda i usluga. Ponovno ćemo se poslužiti strukturom taksonomije. Kao i prije, pregledat ćemo razred 39. Kliknut ćemo na iznajmljivanje prijevoznih sredstava i izabrati iznajmljivanje bicikala, iznajmljivanje brodica, iznajmljivanje brodova. Moj popis sad je obojen žuto. Kada kliknemo na moj popis, otvara se novi prozor u kojem je prikazan cijeli popis. Navedeni su svi uredi koji primaju prijave na odabranom jeziku. Zelena kvačica prikazuje prethodno prihvaćene pojmove u prijavama, to jest pojmove sadržane u bazi podataka. Ako nema zelene kvačice, to znači da pojam nije prethodno prihvaćen, no ipak se može navesti u prijavi. Ako pojam želimo ukloniti s popisa, kliknemo na ikonu koš za smeće i potvrdimo. Iz sigurnosnih razloga eksportiraj u e-datoteku trenutačno ne radi, ali možete odabrati opciju poništi moj popis i provesti radnje, to jest preuzeti dokument u različitim formatima,
Opcija preuzmi kao TXT datoteku može se upotrijebiti za dodavanje odabira u većinu vrsta elektroničkih prijava u Europi. Nakon što smo izradili svoj popis usluga, kako ih možemo prevesti? Opcija Prevodni alati na vrhu stranice nudi vam opcije Prevedeni pojam ili Prevedeni popis pojmova. Prevedimo naš popis pojmova. Moramo uvesti Moj popis i odabrati jezik za prevođenje. U ovom slučaju engleski. I kliknuti na razred 39. Druga je opcija lijepiti razred po razred cijelog popisa, tako da su pojmovi razdvojeni točka zarezom. Zatim kliknemo na Prevedi. Odabran je razred 39. Zatim moramo odabrati jedan po jedan pojam, tako da se pojave na mom popisu i tako da ih korisnici mogu eksportirati. Ako ponovno odaberete Moj popis, vidjet ćete da sad postoji i drugi stupac na engleskom jeziku. Provjerimo. Nakon što smo izradili i preveli svoj popis, moramo ga provjeriti. Pod Alati za klasifikaciju kliknite na Provjeri popis pojmova. Odaberite jezik i ured ili urede u kojima želite da se vaši pojmovi provjere. Ta je mogućnost korisna ako imate popis koji ste upotrebljavali za europsku prijavu, a koji želite naknadno provjeriti primjerice u odnosu na WIPO za prijavu u skladu s madridskim sustavom. Zatim, kao i prethodno, uvezite svoj popis proizvoda i usluga iz mog popisa. Vrlo je važno označiti polje Napredna jezična podudarnost kad provjeravate svoj popis proizvoda i usluga. Ta opcija aktivira algoritam s nizom jezičnih pravila koja vam pružaju više mogućnosti za odgovarajuće ili jednako vrijedne pojmove uključene u prethodno odabranu bazu podataka. Izaberite razred 39 i kliknite na Provjeri. Vaš pojam je provjeren. Predložite nove pojmove. Ako tražite pojam i ne možete ga pronaći, ali želite da bude uključen u bazu podataka kod svih usklađenih ureda, možete se obratiti nacionalnim uredima ili EUIPO-u. Adresa elektroničke pošte EUIPO za kontakt jest information@euipo.europa.eu, a adresa elektroničke pošte za kontakt u Državnom zavodu za intelektualno vlasništvo Republike Hrvatske je info.hdb@ziv.hr. Imajte na umu da prijedloge za unos u usklađenu bazu podataka moraju procijeniti stručnjaci EUIPO i moraju ga prihvatiti svi nacionalni uredi. Glasovanje se provodi jednom mjesečno i ako pola ili više nacionalnih ureda pristane na to, pojam će biti uključen od prvog dana sljedećeg mjeseca. Hvala na pažnji.